dječja super cipele, super izbor za novorođenčad. Godinu dana od zaustavljanja četničkih tenkova dogodilo se ono za što se ovaj narod i pripremao. Točno 7. travnja 1992. godine u 6 sati i 20 minuta srbočetnički zrakoplovi su svirepo bombardirali samo središte Širokog Brijega, gađajući kao obično civilne ciljeve onako kako samo oni to znaju. I od tog dana na ovim područjima počinje pravi rat.